Evo, bok svima. Dakle, nakon jučerašnje odluke predsjednika Republike da će sazvati izvanrednu sjednicu upravo sa onim točkama koje je opozicija željela raspraviti na izvanrednoj sjednici, oko toga donijeti zaključke. Danas smo svi oporbeni klubovi imali zajednički sastanak kako bismo, dakle, utvrdili naravno i način iznošenja naših zahtjeva, ali i osigurali naravno i provjerili da velika većina zastupnika bude ovdje i sljedeća tri dana, dakle od petka do nedjelje, i raspravlja na ovu temu i stvori atmosferu u kojoj će biti jako teško ne glasati za zaključke koje predlažemo. Ponovit ću još jednom, dakle, zaključcima ćemo obvezati vladu da napravi ono što je sama po sebi trebala napraviti, ali nije, a to je da, dakle, smijeni odgovorne u aferi Plin za cent i da okonča pregovore sa radnicama u pravosuđu, udovolji zahtjevima koji su po nama apsolutno opravdani i naravno deblokira pravosuđe i odnosno cijelu sudsku granu vlasti. Želim također reći još neke bitne stvari koje su se pojavljivale u medijima, a na konto načina rada pravosuđa u vrijeme štrajka. Jučer su se pojavile informacije, posebno od predsjednika Sabora, da nije točno, dakle, da se ne rade upisi u zemljišne knjige, da se rade za sve, pa tako primjerice i za njegovog kćer ili ministra Banožića. Moram reći da to zaista nije točno. Ja sam se danas čula sa nekoliko svojih kolega odvjetnika koji su zaista, kako da kažem, bili vrlo ljuti kad su to čuli, zato što je njima, njihovim klijentima, građanima općenito u zadnjih mjeseci i po dana se događalo nebrojeno puta i događa se još uvijek da su im propale kapare za stanove, dakle, neće dobiti kapare natrag jer nisu mogli na vrijeme realizirati kredit jer ne mogu upisati hipoteku. Dakle, nije točno da se, da svi imaju takav pristup i da svi imaju takav tretman jer nemaju, mnogi ljudi su izgubili ozbiljne novce. Dakle, kad govorimo o kapari, to vam je nekad 10%, uglavnom 10% vrijednosti stana. E sad zamislite kad izgubite takav polog. Tako da mislim da je važno naglasiti kolika je dubina krize i koliko ona zaista pogađa građane koji ne mogu ostvariti temeljna prava i da građani sve ovo zaista i plaćaju.